Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom. Iza mene vidite objekat bivše vojarne koji je veličine oko 3600 kvadrata u brutu plus potkrovlje, kojeg treba u potpunosti rekonstruirati obzirom na degradaciju koju je doživio tokom vremena zbog neodržavanja i zato jer je prodrla podzemna vlaga, kapilarna vlaga ga degradira u dosta velikoj mjeri i to će biti jedan od zadataka da objekat stavimo u funkciju, odnosno da ga konstruktivno dovedemo u stanje koje je povoljno za korištenje. A ovdje smo predvidjeli u sljedećem razdoblju, dakle financiranjem iz europskih fondova i time isto izbijamo adute onim zlogukim prorocima koji su rekli da se Europska unija ne brine za naše ratne veterane i itekako nas je prepoznala i alocirali su 20 milijuna eura za naše projekte veteranskih centara ovdje u Petrinji, Daruvaru, Šibeniku i Sinju. Jako smo ponosni da ćemo to u sljedećem razdoblju sigurno napraviti jer su sredstva osigurana, administrativni dio se rješava. Naši branitelji, stradalnici Domovinskog rata koji budu smješteni u ovakvim centrima, to neće biti klasični starački dom da smo ih doveli pa nek tu budu. To će biti vrlo prestižno mjesto, prepuno sadržaja u kojem će u stvari biti velika prednost ko će tu doći, ali mi planiramo u nekoj daljoj budućnosti da svaka županija ima bar jedan ovakav veteranski centar. Pa ja se nadam da će Radovi biti započeti negdje tamo krajem sljedeće godine. Ono što znamo da smo započeli onu proceduru koja je trebala biti abeceda, to znači prostorno planiranje po mjeri upravo ovog objekta. Taj objekat je sada ucrtan i taj objekat je na neki način ušao i ne samo u idejno rješenje, nego i ishodovanje svih mogućih lokacijskih građevinskih dozvola, što znači da je već glavni projekat gotov. Taj glavni projekat je dosta zahtjevan jer se radi o velikoj količini zemlje i želimo na kraju u gradu napraviti ono što ova vojarna uvijek je pokazivala neke barijere. Barijere koje su zatvarale ove objekte. Međutim, u ovom trenutku možemo reći da želimo to otvoriti prema građanima i da će to biti sadržaj koja će biti jedna velika nadgradnja za veterane Domovinskog rata. A i ono što smatram da je to kontinuitet dobre politike prema gradu Petrinje od Ministarstva hrvatskih branitelja, jer znamo da smo uspjeli dobiti pomoć vezano za našu ambulantu koju imamo za naše oboljele branitelje i njihove obitelji. I s druge strane smo se kandidirali na natječaj za lift koji je bio reda veličine bliže 200.000 kuna i to znači da još na kraju ste vidjeli kada smo otvorili predivan obnovljen spomenik pukovnika Predraga Matanovića. Ovdje otvoreno pogledati istinu u oči i reći da sa samim projektom